da vas pozdravimo i mi. Moje ime u ime predsjednice Udruge Rogov Brača Lucije, svima poznate u ime svih ovih učenika. Puno je tu i u publici učenika koji su sudjelovali na robotici i drago mi je da ste došli. Neću dužiti, samo ću se zahvaliti svima koji su tu i reći vam da ćemo prvo pogledati film o kojem je gospođa Jadranka pričala, a onda ćete kasnije vidjeti kako smo zapravo tu priču i legendu o kamenu sreće mi uspjeli prikazati sa robotima i sa umjetnom inteligencijom koja nam je večeras tema. Hvala i uživajte. Boski kamen sreće. Početkom ove školske godine započeli smo pripreme za državno natjecanje RoboCup Junior u Zagrebu. Sudjelovala su dva tima, Puma za žica i tim Bezimljeni. Zemljivi trud, rad i nastup naših robotičara dovoj tim Bezimljeni, Selinu, Branimira, Nazara, Duju i mene do srebrne nagrade. A tim Puma za žicu, Zaru, Evu, Miriam, Tomu i Karlu do bronzane nagrade. Srebrna medalja plasirala tim Bezimljeni na europsko natjecanje RoboCup Junior 2023. godine koji će se održati u Varaždinu u lipnju. A tim Puma za žicu bronzana medalja dobila je ulaznicu za međunarodno natjecanje koja se održava u travnju u austrijskom Klagenfurtu. Također osvojili su treće mjesto. U naslovu ćete vidjeti kako smo predstavili priču s robotima o legendi kamenu sreće. Stoljećima se sačuvala priča o kamenu koji nalazniku donosi sreću. Dođi i ti pronađi svoj. Boski kamen sreće. Na svom dugo putovanju za etapu, svojom lađom, na južnu obalu Brača i zlatni vrata nastupao svoj mjesec. Ispred je ležao na toplom žalu. Boski u žalu plesao su prednjime noge i prednjime. Jedna ga je posljedno njegovala, sve dok mu se nije podašao snagom. Obećao je besmrtnost i vječitu mladost, ako ostane sa njom. Kako djeci objasniti šta je to inteligencija? Ove obične inteligencije u ljudi, kako napraviti umjetnika? Hoćemo to pitati njega ili da vam mi odgovorimo? Pitat ćemo mi njega pa ćemo onda mi odgovoriti ako bude. Kako djeci objasniti? Ide čitajte. Aj, Zara, čitaj. Inteligencija je sposobnost ljudskog uma da razmišlja, uči, rješava probleme i donosi odluke. To je nešto što svatko od nas ima, a mjeri se različitim tekstovima inteligencije kao što je IQ testovi. S druge strane, umjetna inteligencija je sposobnost računala i strojeva da rješava probleme i obavlja zadatke koje inače zahtijevaju ljudsku inteligenciju, ali se oslanja na algoritme i računalne modele koje su temeljene na podacima kako bi naučili kako obavljati zadatke i donositi odluke. Važno je naglasiti da umjetna inteligencija nije inteligentna na isti način kao što su i ljudi. Ljudi imaju širi raspon sposobnosti i mogu razumjeti i interpretirati stvari koje se za strojeve još uvijek
nedostižne poput emocija i kreativnosti. Umjetna inteligencija se usredotočuje na rješavanje problema koji se mogu matematički opisati, kao što su prepoznavanje uzoraka, prevođenje jezika i igranje igara. Ukratko, inteligencija je sposobnost ljudskog uma i umjetna inteligencija sposobnost računala i strojeva. Mi smo Da se Leana misli. Sad ću vas ja niti kako s mobitelom jer ne vjerujemo više ovima starima. O, sviste mi neko što malo. Eto ga, smješak. Bravo. Hvala.